Dobar večer, poštovani gledatelji. Iz sadržaja dnevnika izdvajamo. Glavni gradovi Hercegovine i Hrvatske nakon 12 godina ponovno uspostavljaju zračnu liniju. Bošnjačke stranke žestoko napale središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine. Odgovorila im predsjednica SIP-a Irena Hadžiavdić. Održana je još jedna runda neuspjelih pregovora o izmjenama izbornog zakona. Gost dnevnika, glavni tajnik HNS-a Josip Merđo. U dnevniku o tome koliko su sigurni novinari u Bosni i Hercegovini. U sklopu tradicionalne manifestacije Uskrs s maticom u Brotnju, u Čitluku predstavljene knjige dviju mladih spisateljica. Nakon 12 godina Mostar ponovno uspostavlja zračnu vezu sa Zagrebom ili, ako tako neko više odgovara, Zagreb s Mostarom. Od 3. svibnja iz Mostara i Hercegovine moći će se stići za nešto više od sat vremena u glavni grad Hrvatske i obrnuto. A kako, otkriva naš Damir Bliznac koji je bio na današnjoj svečanosti u Mostaru, ni zrakoplovna karta neće biti skupa. O važnosti uspostave zračne linije između Mostara i Zagreba dovoljno govori ovaj kadar sudionika današnje svečanosti na kojem su između ostalog dva gradonačelnika, jedan premijer i tri ministra iz dvije zemlje. Mostarski gradonačelnik Ljubo Bešić je kazao kako nakon 12 godina nije bilo lako pokrenuti ovaj projekt koji će uvelike pomoći razvoju gospodarstva Hercegovine. Mostar će postati tako sve više dostupan i moći će prezentirati sve svoje turističke i gospodarske potencijale i sigurno da ćemo biti jedan od rijetkih gradova koji ima šta pokazati u multietičnosti, multikulturalnosti i svemu onome što krasi Hercegovinu. Spomenut ću samo Marijansko svetište Međugorje koje je neposrednoj blizini, spomenut ću Tekiju Blagoje, spomenut ću Manastir Žitomislić, Sabornu crkvu i sve ono što karakterizira jednu pravu multietičku sredinu, a i sastav stanovništva nam to isto tako jamči. Ja se veselim kao i svi ljudi koji su dobronamjerni, čekali ovo 12 godina. Dobro je da se to pokreće. Hvala svima koji su doprinijeli tome da se to dogodi. I neka leti dva put jedno od 3. ožujka, možda i češće, a neka leti najmanje 12 godina. Hrvatski ministar prometa i infrastrukture Oleg Butković u Mostar je došao s pozdravima svog premijera Andreja Plenkovića i cijele hrvatske vlade. Evo, ovo je danas sigurno veliki dan za grad Mostar, za Bosnu i Hercegovinu. I to je još jedna potvrda da Republika Hrvatska sa svojim prvim susjedom, s kojim dijeli gotovo 1000 km granice, želi razvijati kvalitetne i dobrosusjedske odnose. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije aktivno podupire rad Mostarske zračne luke, a po riječima njezinog predsjednika Nevenka Hercega to će činiti i dalje. Vjerujemo kako će ova uspostava zračne veze između Mostara i Zagreba doprinijeti većoj međusobnoj povezanosti, ali ne samo međusobno većoj povezanosti gradova, nego i ukupno povezanosti gospodarstvenika, većim investicijama i svem ostalom što će, ako Bog da, iz toga slijediti. I ono što mogu obećati dok sam na ovoj poziciji, da će vlada u narednom razdoblju još snažnije podržavati razvoj zračne luke i svih ovih aktivnosti. Rad Mostarske zračne luke financijski podupire i Federalno ministarstvo prometa koje je prošle godine Mostarskoj luci dodijelilo 4 milijuna maraka. Toliki je iznos predviđen i ove godine. Posebnom studijom je utvrđeno da pokretanje novih redovitih linija nije moguće započeti na čisto komercijalnoj osnovi, odnosno bez sufinanciranja dijela početnih troškova i podjela rizika, te smo se zbog toga i odlučili da subvencioniramo uvođenje ove redovite zračne linije. Na taj način su se osigurale izrazito konkurentne cijene karata na zadovoljstvo svih građana. Cijena povratne karte kreće se od 89 eura. Zrakoplov će iz Mostara za Zagreb letiti ponedjeljkom i petkom, a iz Zagreba u Mostar četvrtkom i nedjeljom. Takav red letenja prilagođen je privatnim i poslovnim potrebama putnika, a osobito transfernih putnika koji iz Zagreba će imati izvrsne veze za cijeli svijet. Karte za letove na relaciji Mostar-Zagreb u promet su puštene danas.
Svaki prijedlog izmjena izbornog zakona koji je na tragu presude Ustavnog suda, a ne uklapa se u koncept pretvaranja tronacionalne u građansku Bosnu i Hercegovinu, kojom bi dominirao jedan narod, naiđe na žestoke napade stranaka koje zagovaraju velikobošnjački hegemonizam. Meta napada ovog puta je bilo Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine, nakon što je u javnost procurila radna verzija prijedloga odluke o popunjavanju Doma naroda federalnog parlamenta, o kojoj SIP još nije ni raspravljao. O detaljima naš Marko Zeljko. Jučer su još jednom propali dogovori oko reforme izbornog zakona između predstavnika parlamentarnih stranaka, a danas je Novu Buru izazvala rasprava o materijalima koje je između ostalog razmatralo Središnje izborno povjerenstvo, prema kojima bi se primjerice iz Unsko-sanske županije biralo 7 delegata, od čega 3 iz reda bošnjačkog, 3 iz reda srpskog i 1 iz reda ostalih. Iz Posavske županije birao bi se samo 1 iz reda hrvatskog naroda, iz Tuzlanske 9 delegata, uključujući 5 Bošnjaka, 2 Srbina i 2 iz reda ostalih. Iz Zeničko-Dobojske županije 7 delegata, 4 Bošnjaka, 1 Hrvat, 1 Srbin i 1 ostali. Iz Bosansko-Podrinske županije nema određenog broja delegata. Srednjobosanska županija bi davala njih 5, od čega 1 Bošnjaka i 4 Hrvata. Iz Hercegovačko-Neretvanske županije bi se biralo 7 delegata, 5 Hrvata i 2 Srbina. Iz Zapadno-Hercegovačke 4 delegata hrvatske nacionalnosti. Iz Županije Sarajevo bi bilo izabrano 12 delegata, 4 Bošnjaka, 5 Srba i 3 ostala. Herceg-Bosanska županija bi davala 6 delegata, 2 Hrvata i 4 Srbina. Samo ću reći da u članu 10.12 postoji neki mehanizam koji daje određene ovlasti CIK-u. Ali da li će CIK biti spreman da donese odluku, tu zavisi od odnosa glasanja članova i usaglašavanja ovih kompleksnih suprotnih pitanja. Ali teoretska postoji, naravno da postoji 10.12, kaže CIK nakon svakog popisa određuje. Mi to ne trebamo raditi ako parlamentarac uradi. Ako ne uradi, mi ćemo se vratiti. Da li ćemo se usaglasiti da i donesemo odluku o određivanju broja delegata, to zavisi od odnosa glasova na sjednici CIK-a i naravno prijedlog odluke zavisi od našeg dogovora na kolegiju. Ako zakonodavac to ne uradi, kao što nije uradio u slučaju Mostara, CIK nikad ništa nije mogao uraditi u slučaju Mostara jer nije postojala odredba koja bi mu davala neka otvorena vrata. Ova odredba daje otvorena vrata. Da li će se CIK na nju vratiti i razmatrati je, zavisi od toga da li će biti spremnosti u CIK-u da se o tome raspravlja. Većina članova, bez imalo ljutnje i konfrontacije, sa jedinom nezadovoljstvom što se ovako eksponiramo u javnosti bez ikakve potrebe, smatra da u ovom momentu nije zrelo da mi o tome diskutujemo, da još ima vremena, da su još uvijek kompleksna pitanja, da je još jedna važna apelacija vezana za Ustavni sud, upravo na Ustavnom sudu, vezana za Ustav Federacije na Ustavnom sudu. Nakon što je ovaj prijedlog procurio u javnost, prvo preko magazina Žurnal, danas su reagirale i sarajevske stranke. Predstavnici međunarodne zajednice nisu znali za ovo koliko, kakve mi informacije imamo, dok im nismo mi ovo dali. Dakle, i SDP i DF, ovaj materijal je prezentovan sinoć na tom sastanku. Po njihovoj reakciji se dalo zaključiti da oni nisu zaista imali blage veze da ovo postoji. Da su i oni bili začuđeni. Kakva je poslije komunikacija bila s predstavnicima međunarodne zajednice i na kojim sve linijama, to je druga stvar. Nije meni toliko žao da je ovaj HDZ izašao sa ovim svojim prijedlogom. Jer je on preciznije od svih njihovih dosadašnjih izjava opisao ono o čemu mi govorimo već mjesecima, a to je da ovi ljudi hoće da politikom završe ono što nisu uspjeli puškama i tenkovima 92. 95. godine. SIP također želi pokrenuti istragu i postupak odgovornosti o tome kako su materijali procurili u javnost. Na prvi pogled čini se da je spomenuti prijedlog na tragu odluke Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića, gdje se inzistira na demokraciji kroz legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. Pitanje je hoćemo li takav izbor dočekati ove godine. Inače, jučer je održan još jedan krug neuspjelih pregovora predstavnika HNS-a s predstavnicima bošnjačkih stranaka uz posredovanje specijalnog predstavnika Europske unije u Bosni i Hercegovini Larsa Gunara Vigemarka o izmjenama izbornog zakona. U pregovorima su sa hrvatske strane sudjelovali do predsjednica HDZ-a BiH Borjana Krišto i glavni tajnik Hrvatskog narodnog sabora BiH Josip Međo, a sa bošnjačke u ime SDA Šefik Džaferović i tri Damira, SBB-ov Damir Arnaut, DF-ov Damir Bećirović i SDP-ov Damir Mašić. A u dnevniku naše TV pozdravljam glavnog tajnika HNS-a Bosne i Hercegovine, gospodina Josipa Među. Dobar večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu.
Evo, prvo bih vas zamolio da prokomentirate ovako žestoke reakcije na ovu informaciju, odnosno prijedlog odluke koju je SIP planirao raspravljati bošnjačkih stranaka, prije svega bošnjačke ljevice, a vidjeli smo da je reagirala i stranka demokratske akcije. Pa evo, do se danas dogodilo, dakle, u Sarajevu se stekao dojam da je jedna vrsta histerije, kako bi rekao, na sceni. Jer u biti taj materijal koji se pojavio sinoć danas je tako žestoko komentiran, međutim nitko ne zna šta on sadrži u cjelini. Tako da se ne bih čudio ako bi političko Sarajevo, odnosno stranke iz političkog Sarajeva za koji dan smatrali da taj prijedlog je na neki način ide i njima u prilog. Jer koliko znam, dakle, ima tu još detalja koji su daleko od ovih cifara koji su ovdje nabrojane, dakle koliko koja županija daje izaslanika iz pojedinog naroda. Međutim, ono što začuđuje je da u biti ta žestina reakcije, jer znamo i svjedoci smo, nije prošlo puno godina kako je CIK također donio jednu važnu odluku po pitanju glasovanja u Federalnom domu naroda, koji je upravo Međunarodna zajednica i OHR oborio i suspendirao i ušli smo u jednu veliku krizu, dakle krizu sa platformaškom vlasti na čelu. Tako da se nadam da ovaj put će se dobro suzdržati i promisliti prije nego što bilo kakve ishitrene poteze donesu. Dakle, ovo što smo danas vidjeli je jednostavno još jedan, kako bih rekao, doprinos ili korak u tome da se jednostavno odluka Ustavnog suda ne želi implementirati u onome duhu i sadržaju kako je doneseno. Koliko se moglo razabrati, Središnje izborno povjerenstvo očito se priprema za situaciju da se do petog mjeseca da u parlamentu ne osvoje izmjene izbornog zakona po apelaciji Bože Ljubića, da bi se onda eventualno donio neki podzakonski akt kojim bi bio reguliran izbor izaslanika u Dom naroda. Jel se slažete s to? Dakle, ovako, članak 10.12 na koji se ovdje, koji ovdje spominje predsjednica Središnjeg izbornog povjerenstva, u izbornom zakonu zaista daje izbornom povjerenstvu prostor da nakon svakog popisa razmatra i analizira broj izaslanika i svakog konstitutivnog naroda po županijama, dakle za sastav Doma naroda parlamenta federacije. Međutim, bilo šta da uradi Središnje izborno povjerenstvo, u izbornom zakonu mora stajati raspodjela tih mandata. Dakle, Središnje izborno povjerenstvo radi po izbornom zakonu, dakle, ono može odraditi tu kalkulaciju, ali ta kalkulacija u smislu konačne norme mora biti sastavni dio izbornog zakona, a izborni zakon se mijenja i dopunjuje u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. A jučer se pregovaralo o izmjenama izbornog zakona i kao što smo mogli čuti i vidjeti, ništa nije dogovoreno. Znači li to da su i hrvatski predstavnici, među njima ste bili i vi, gospođa Krišto, i predstavnici bošnjačkih stranaka zapravo ostali na istim pozicijama? Pa gledajte, mi smo pokušali zaista dati svoj doprinos, kako bih rekao, podržavajući bilo koji model koji će nas voditi ka tome da se odluka Ustavnog suda implementira. Dakle, prije svega jedna značajnija proporcionalnost, odnosno legitimno predstavljanje izabranih predstavnika konstitutivnih naroda. Međunarodna zajednica je spominjala, odnosno predstavnici njeni su spominjali određene modele, dakle, koji se odnose na, kako bih rekao, analizu pojedinih pragova zastupanja prilikom izbora u Dom naroda. Zatim tu je bila varijanta takozvanog ad hoc kluba gdje bi, recimo, svi izabrani Hrvati, Bošnjaci, Srbi nakon izbora se sastali i izabrali tih 17. Izabrani u županijskim skupštinama? Izabrani u županijskim skupštinama, to je ustavna norma. Onda, i onda da oni izaberu tih 17 u Dom naroda federacije. Mi smo rekli da je to sasvim korektno. Dakle, bitan je taj princip koji će se zadovoljiti, koji će osigurati da legitimni predstavnici zaista izaberu legitimne predstavnike u Dom naroda. Mi smo tu također ponudili da se taj jedan prijedlog korigira takozvanim dioničkim modelom, da u biti, na primjer, izabrani Bošnjak ili Srbin iz Zapadno-Hercegovačke županije, dakle, ne utiču dominantno na nekakav ishod glasovanja bošnjački ili srpski predstavnika po ostalim županijama. Normalno bi se to odnosilo i recipročno i na hrvatsku stranu. Dakle, u biti da se uključi koeficijent koji bi nosio taj jedan
procenat, dakle, zastupljenosti pojedinog konstitutivnog naroda po županijama, kao što i sama odluka Ustavnog suda kaže da je to dom konstitutivnog naroda, a ne dom federalnih jedinica. Nažalost, bošnjačke stranke su iznalazile nekakve, da kažem, razloge zašto to možda i ne bi bilo najprikladnije, najbolje, ovako onako, bez nekih značajnih argumenata, tako da u biti... Što je cilj takvih odbijanja? Pa cilj odbijanja je jednostavno da se zadrži status quo, dakle da u biti se i dalje pokušava inzistirati na tome da odredba Ustava Federacije koja kaže to što kaže i koji je preuzeo izborni zakon u jednom momentu, a koji je Ustavni sud u najvećoj stavio, mjeri proglasio neustavnom i diskriminirajućom, u biti oni bi željeli da se ona i dalje primjenjuje, mada ona suštinski i sadržajno je po nama neprimjenjiva. I u biti, u konačnici, to se čak i sinoć u diskusiji dalo onaj, ne samo razaznati, nego je jasno rečeno, suština je u tome tko će predlagati izvršnu vlast u federaciji. Dakle, pošto Dom naroda ima ključnu ulogu u predlaganju predsjednika i zamjenika predsjednika federacije, a po određenim odredbama jedna trećina izaslanika jednog kluba to može onaj napraviti, onda bi u biti se moglo dogoditi da mimo dvotrećinske volje, na primjer hrvatskog kluba, sa jednom trećinom izaslanika, koji bi se izabrani bošnjačkim glasovima, prođe ona struktura izvršne vlasti koja bi bila potvrđena samo u zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine, gdje znamo dominantna je bošnjačka većina. Dakle, to je suština, to je čak i rečeno. E sad je pitanje koliko predstavnici međunarodne zajednice zaista razumiju sve te detalje. Dakle, definitivno, kakav je vaš dojem? Mi smo zahvalni što su ljudi uložili jedan veliki napor da se dođe do dogovora. Međutim, jasno je da jedan kompleksan sustav izborni i strukturni, dakle, ustroja Bosne i Hercegovine je nešto što je za njih otežavajuće i što oni možda malo ne teže razumiju, nego te odnose, dakle, između sudionika nekada im nisu jasni, možda pokušavaju biti iskreni i korektni, vjerujući da će se iz druge strane tako ponašati. Međutim, u konačnici, da kažem, bošnjačka strana, odnosno bošnjačke stranke, i juče nisu uopće htjele da se pomaknu, dakle, korak naprijed, da se dođe uopće do modela koji bi možda mogao biti prihvatljiv za izbore. Kratko, je li se razgovaralo i o predsjedništvu i o Mostaru, izboru članova predsjedništva i gradskog vijeća? Da, pričalo se i o Mostaru i o predsjedništvu. Međutim, kad se spomene Mostar, tu je samo konstatirano da je prijedlog HNS-a dakle, ponuđen. Čak smo čuli od predstavnika jedne od stranaka kako je to sasvim solidan i korektan model koji je predviđen za razrješenje problema izbora u Mostaru. A što se tiče izbora članova predsjedništva, mi smo također inzistirali da se to pitanje razmatra, jer mislimo da je ono rješivo i u prijedlogu koji je bio nedavno u parlamentarnoj skupštini, a za koji Ustavni sud rekao da je u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, da se na tom tragu može... Sa izbornim područjima ABC, da, mislite na taj prijedlog? Da, taj prijedlog. Onaj, međutim, tu se onda, nažalost, dodaje, kako bi rekao, širenje, da kažem, priče i kompletne onaj, diskusije i na rješavanje problema Sejdić-Finci, za koji smo mi rekli da treba biti riješeno, da se treba osigurati pripadnicima nacionalnih manjina i onih koji se ne izjašnjavaju kao predstavnici konstitutivnih naroda mogućnost kandidiranja za člana predsjedništva, ali dejtonsku strukturu i temelje Bosne i Hercegovine na tri konstitutivna naroda ne bi smjeli ni na koji način ugroziti. Gospodine Mjeđo, godinu i više se pregovara, razgovara o izmjenama izbornog zakona, praktično kako je Ustavni sud donio presudu po apelaciji gospodina Ljubića. Ostalo je još nekih dva mjeseca do trenutka kad bi trebalo raspisati listopadske opće parlamentarne i predsjedničke izbore. Je li sad realno očekivati da u ta dva mjeseca je moguće postići dogovor i provesti ga u parlamentu? Gledajte, hrvatska strana će učiniti sve da se to dogodi. Dakle, mi smo jedini, ako mogu reći, vrlo konkretne prijedloge davali, koji, nažalost, su, kako bih rekao, odbijani bez ikakvog racionalnog argumentiranja. Pojedini prijedlozi koji se trenutno nalaze i na parlamentu federacije su neustavni. Mi smo to jasno rekli. Međutim, međunarodna zajednica se na to ne obazire. Očito niko ne očekuje da bi takvi prijedlozi mogli proći. Osim toga, ne može se federalnim zakonima regulirati nešto što je definitivno norma koja zaslužuje biti u izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Šta se može očekivati nakon svega?
vrlo je teško prognozirati. Ja vjerujem još uvijek i nadam se da će se, kako bih rekao, stvoriti taj ajde potreban i dovoljan ambijent u kome će se sazreti potreba da se zaista mora onaj izvršiti izmjena izbornog zakona. Ako se to ne dogodi, vjerojatno će Središnje izborno povjerenstvo raspisati izbore. Ti izbori se mogu provesti kad su u pitanju županijske vlasti, županijska razina, Republika Srpska, čak i predsjedništvo ako ne dođe do izmjene izbornog zakona, distrikt Brčko. Međutim, mi ćemo doći u problem kada treba sastaviti zakonodavna tijela na federalnoj razini, odnosno na državnoj razini, jer domovi naroda neće biti moći formirati. A bez toga se ne može formirati izvršna vlast. Još kratko ću vas zamoliti, što ukoliko se ponovo dogodi, a vidimo da je gospodin Komšić najavio kandidaturu za hrvatskog člana predsjedništva, a nema dogovora o izmjenama izbornog zakona kojim bi se zaštitilo, odnosno omogućilo Hrvatima da mogu izabrati svog člana predsjedništva, a da i pritom Bošnjaci ne majoriziraju. Dakle, što ukoliko se ponovi majorizacija Hrvata u izboru člana predsjedništva i ponovo formira vlast kakva je bila platformaška i vlast alijanse, dakle vlast bez predstavnika Hrvata? To je ovako dosta teško u ovom momentu predviđati, ali ono što je sigurno što će se dogoditi je da će se sazvati najvjerojatnije novo zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora gdje bi se eventualno ta, kako bi rekao, jedna nepovoljan scenarij, odnosno ishod izbora, ako bi se dogodio, a ja vjerujem da se možda neće do toga doći, razmotrit će se tada u tome slučaju šta činiti, kako činiti. Siguran sam da će Hrvatski narodni sabor znati zauzeti onaj pravi stav i odlučiti o budućim političkim potezima koji će, evo da kažem, imati za sudbinu sve Hrvate u Bosni i Hercegovini. Hvala lijepa što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gost na Dnevnika naše TV. Hvala na pozivu. Antifašizam, bošnjačka politika. Antifašizam, bošnjačka politika i politika Hrvata u BiH neke su od tema o kojima je u sinoćnoj emisiji Dobar lož ZAO Marija Vrankića govorio politički aktivist i bloger Marijan Knezović. Mladi poslušak već se afirmirao kao zaštitnik prava Hrvata u BiH i izvan Bosne i Hercegovine i Hrvatske, što je potvrđeno time što je ove godine na poziv američkog predsjednika Trumpa sudjelovao na molitvenom doručku u Bijeloj kući. Maja Pažalić. Često etiketiran kao desničar, HDZ-ovac pa čak i fašist od strane nekih medija, mladi društveni aktivist i kolumnist Marijan Knezović razlog toga vidi u svojim nastupima u kojima, kako kaže, želi zastupati samo istinu. Kada mi neko kaže da sam fašist, uglavnom znam da govorim dobru stvar, jer nema čovjek nijedan bolji argument nego da vas etiketira na način i pokušavam skloniti kredibilitet tako primitivnim pristupom gdje, pazite, u društvu fašizam i antifašizam. Danas se to često, ti pojmovi se vrte i koriste i tako dalje. Pa da bi postojao antifašizam, potreban je fašizam. U tom slučaju, jedini antifašisti recimo u Federaciji Bosne i Hercegovine mogu biti Hrvati, jer se jedino nad nama provodi fašizam. A provodi se, istaknuo je Knezović, oduzimanjem prava, poput biranja svojih predstavnika, škola na hrvatskom jeziku, prakticiranja katoličke vjere i slično. Jednom prilikom u Sarajevu sam je doživio istu situaciju. Pa brane mi recimo kada dođem u vijećnicu grada Sarajeva, a ta situacija je postojala, onda mi je čovjek koji je član SDP-a i obnaša jednu visoku funkciju u Sarajevu pred nekoliko desetaka polaznika jednog sastanka, konferencije, ne znam kako bih to nazvao, i još nekoliko uglednika iz Sarajeva tvrdio kako ja ne mogu govoriti hrvatski jezik jer hrvatski jezik ne postoji. Također mi je tvrđeno kako ne mogu biti Hrvat u Bosni i Hercegovini jer kaže čovjek da sam se rodio u Bosni i Hercegovini, da to znači da mi je nacionalnost Bosanac i Hercegovac. Replicirao sam mu da sam se rodio u Hrvatskoj Republici Herceg Bosni jer sam rođen 13.7. a 16.8. i ona pravno pretočena u federaciju, pa se malo opekao na svoju tezu. Dobra iskustva Knezović nema ni s američkim veleposlanstvom u Sarajevu, dok o toj zemlji ima visoko mišljenje. Mislim u istinu i uvjeren sam i mogu to i argumentirati i o tome govoriti da nam mogu biti izniman sugovornik za rješavanje problema. Žao mi je što se SAD u proteklih 20 godina ponašao jako neprofesionalno kada se radi o Bosni i Hercegovini. Prije svega mislim na ambasadu u Sarajevu, koja nekako više nije američka ambasada u Sarajevu.
Pa evo, osobno sam imao situaciju da mi je odbijena viza za SAD u Sarajevu. No ta situacija više nije slučaj. Upravo Marijan Knezović boravio je kod Trumpa na molitvenom doručku, a SAD često posjećuje. Tek mu je 21 godina. Student je ekonomije, a iza sebe ima mnoštvo javnih nastupa. Pored Bošnjačke, nerijetko kritizira i hrvatsku politiku u BiH, no vjeruje u bolju budućnost Hrvata na ovim područjima. A što se krije iza inicijative da se ulica Mile Budaka u Mostaru preimenuje u ulicu Cvitana Spuževića? Tko je protiv preimenovanja mostarskih ulica koje nose nazive po dužnosnicima NDH? Kakva je budućnost partizanskog groblja? Tko zlorabi nesređenu političku situaciju u Mostaru? O tome, kao i lomovima u Stranci demokratske akcije u večerašnjoj emisiji Zrcalo tjedna, koja je na programu naše TV od 20 sati, urednik Jurica Gudelj razgovarajuće s dvojicom mladih kolumnista Ivanom Šušnjarom i Vukom Baćanovićem. A jesu li koliko novinari u Bosni i Hercegovini sigurni? O tome su danas i sutra razgovarali u Mostaru na radionici Sarajevske udruge BH novinari. Jedan od zabrinjavajućih podataka koji se danas mogao čuti je kako su žene novinarke češće mete napada nego muškarci. No siguran sam da to neće obeshrabriti kolegice iz informativnog programa naše TV da se nastave baviti novinarstvom. Među njima i našu Dajanu Jurgić koja donosi više detalja o ovoj temi. Prema podacima Udruge BiH novinari, od 2006. do kraja 2017. godine prijavljen je 91 slučaj kaznenih djela prema novinarima, a što podrazumijeva fizičke napade na novinare, prijetnje smrću, oštećivanje imovine medija i druge oblike kaznenih djela. Od tih 91 samo su 22 riješena u korist novinara, 19 je... U 19 slučajeva je zaključeno da ne postoji krivična odgovornost napadača, 14 slučajeva su trenutno aktuelni, a 35 slučajeva nikada nije profesionalno i efikasno istraženo od strane policije i od strane pravosudnih institucija, tako da nije bilo moguće uopće voditi krivične postupke da bi se novinari zaštitili. Zaštićenost novinara u Bosni i Hercegovini je na vrlo niskoj razini, a tome su, pored nadležnih institucija, krivi i novinari. Novinari generalno gledano uopšte nisu zaštićeni. Bolje je zaštićen onaj četvoronožni, krzneni, četvoronožni medvjed nego novinari. Neko malo prije reče da su mediji ogledalo demokratije jednog društva. To lijepo zvuči. Međutim, ako gledamo ukupan političko-materijalni sigurnosti ambijent u kojem novinari Bosne i Hercegovine rade, mi smo u 19. vijeku. Tehnološki, jesmo u digitalnom dobu. Međutim, pogledajte svi odreda, kolike su vam plaće, u kojim uslovima radite, kakve sve pritiske trpite. Dobar dio kolega se povlači, dobar dio kolega se vrlo jednostavno i lako, doslovce i proda, uđe u političke stranke i onda otuda glumi pamet. Dobar dio kolega jednostavno je i pokrenuo mediji naslove na stranačke jasle. Dakle, i među nama ima oni kojima nije mjesto među nama. Novinarke u našoj zemlji su češće žrtve napada. Novinarke su lakše za ciljanje, jer s obzirom da mogu da su one žrtve više stereotipa i predrasuda. Novinarke lakše vrijeđati, omalovažavati. Štititi prava novinarske profesije moraju najprije sami novinari. Mi smo oni koji non-stop branimo tuđa prava, ukazujemo na korupciju, kriminal, razne nezakonitosti, međutim mi moramo da budemo spremni i da se borimo za svoja prava, jer na kraju krajeva da insistiramo na tome. Ta prava se nama neće dati, vlast neće nikada biti rada da nas štiti ukoliko mi sami ne budemo insistirali na tome. Radionica se nastavlja i sutra, a osim o sigurnosti novinara, bit će riječi i o slobodi izražavanja na internetu. Što se sve izučava na studiju fizike Sveučilišta u Mostaru? One koje je zanimalo, to bili su danas na danima otvorenih vrata ovog studija. Među njima i naša Anja Bodiroga.
Program Dana otvorenih vrata studija fizike sastoji se od tri radionice, gdje će studenti i asistenti pokazati zanimljivo lice ove važne grane znanosti. Pored radionica, pročelnica studija Slavica Brkić održala je predavanje pod naslovom Zašto volim fiziku. U jednoj radionici se pokazuju simulacije. Znači, simulacija dobro mijenja eksperimente. U drugoj učionici su asistenti držali fizikalni praktikum. Praktikum se radi sa složenijom opremom. A treća radionica je takozvani demonstracijski pokus, vode ga naši studenti, s tim da su studenti će njima prikazivati zanimljive pokuse, znači zanimljivi svijet fizike. Dan otvorenih vrata studija fizike namijenjen je prvenstveno maturantima, kako bi im pomogao u izboru budućeg zanimanja, te nastavnicima kako bi usavršili svoje znanje. Fizika može biti zanimljiva i da jednostavno ne treba se bojati upisati fiziku. Znači, od predškolske dobi nekako već osnovnoškolci imaju neki strah od matematike i fizike. No, fizika je veoma zanimljiv predmet i trebalo bi ga upisati. Dani otvorenih vrata fizike su jedna jedinstvena i posebna prilika u kojoj možda na najbolji način možemo vidjeti što to fizika nama nudi. U srednjoj školi mislim da se učenicima se nudi najviše teorijski dio. Dok evo ovdje imamo priliku vidjeti sve ono što ćemo kroz srednju školu u nekom praktičnom dijelu. Fizika je znanost koja je najviše doprinijela razvoju tehnologije, ali iz nekog razloga nije omiljena među učenicima. Zato je glavni cilj Dana otvorenih vrata popularizirati fiziku među maturantima, koji se nalaze na prijelomnom razdoblju svog obrazovanja. U nastavku iz kulture, u sklopu tradicionalne manifestacije Uskrs s maticom u Brotnju, u Čitluku su predstavljene knjige dviju mladih spisateljica koje su pobudile velike interese čitateljske publike. Na promociji je bila naša Madlena Knezović. Knjige Djevojka plavih očiju Ana Marije Alpeza i Put srca Paule Tomić već su odavno zakupirale pažnju čitatelja i izazvale pozitivne kritike. Na pisanje knjige Put srca Paulu je potaknulo njezino osobno iskustvo. Njezin sin Filip je dijete iz spektra autizma, stoga je htjela ukazati na duhovnu i ljudsku vrijednost osoba s poteškoćama u razvoju. Put srca Jean Vanier i poslanje osoba s teškoćama u razvoju nekako govori o radu i liku Jeana Vaniera. On je inače osnivač međunarodne zajednice ARKA koja udomljava osobe sa teškoćama u razvoju i također zajednice Vjera i svjetlo koja pomaže nekako tim osobama da se otkrije njihova duhovna razina. Jer često puta nekako današnji svijet sve nekako konta na bazi moći, snage, znanja. Evo vidimo, moraš skoro biti neki super junak i super heroj da bi kao preživio. Dok evo mi u biti zaboravljamo da su pravi junaci i junaci srca. Na promociji je prikazan i 10-minutni film o Filipu koji su snimali Paula i njezin suprug Nenad. Čisto evo da ljudi, da ove riječi koje mi govorimo nekako ne budu apstraktni i da Filip nekako ne bude apstraktan, nego da oni shvate da je to stvarno jedan konkretan evo dječak s kojim živiš i lijepe trenutke, gdje imam stvarno mali medo koji ti se uvuče u krevet i sve noge ti se ispreplete, znaš, s tobom i onako savje muci. A s druge strane je isto nekad ono dečko kojeg bi najrađe ono izbacio kroz prozor kad počne sa svojim stereotipijama ili urlikanjem ili skakanjem. Ove promocije knjiga samo su jedne od aktivnosti koje se održavaju u okviru manifestacije Uskrs maticom u Brotnju. Aktivnosti se ne održavaju samo u Čitluku, nego čak i u Hrvatskoj. Tako će se 1. ožujka Matica Čitluk predstaviti i u Benkovcu. Mi smo već prošle godine započeli jednu, tako recimo, kulturnu turneju po Hrvatskoj od Vinkovaca, Vukovara, preko Zagreba, Istre, Rijeke, Šibenika i sad slijedi put Sinj i Južna Hrvatska sa izložbom naših brođanskih akademskih umjetnika, njih ima 20. I u sklopu izložbe predstavljena naša najnovija izdanja, posebno ono koje su pobudili veliki interes šire čitalačke javnosti. Tu prije svega mislim na romane Anite Martinac i druga izdanja koja su poprimila zasigurno jedne fine, lijepe, pozitivne kritike. Uskrs s maticom održava se još od 1991. godine. Manifestacija je počela s prvim danom korizme i trajat će do Bijele nedjelje, to jest do Malog Uskrsa.
Sportske minute dnevnika donosi nam urednik naše sportske rubrike Marin Sutan. Poštovani gledatelji, dobra večer. Ovog vikenda igraju se susreti 20. kola nogometne Premier lige. Očekuje nas 6 zanimljivih susreta. Pogledajmo koji su to i kakvo je trenutno stanje na ljestvici. Derbi kola igra se u Doboju kod Kaknja, gdje Mladost očekuje aktualnog prvaka Mostarski Zrinski. Široki će u goste posljednje plasiranoj ekipi Viteza. A važne bodove gošt će tražiti u dvoboju s direktnim protivnikom za opstanak Čelikom iz Zenice. Sarajevski klubovi domaćini su u 20. kolu. Željezničar dočekuje Slobodu, a Sarajevo Radnika. Još igraju Borac i Krupa. Ljestvicu i dalje predvodi Željezničar. Zrinski je na minus 1. Široki je na trećoj poziciji s 38 bodova. Slijede Sarajevo i Krupa. Posljednji putnik u ligu za prvaka za sad je Radnik iz Bjeljine. Goške je i dalje van opasne zone sa 17 bodova. Čelik je skupio 13, a zadnji Vitez ima samo 7. Na današnjoj konferenciji za medije Hrvatskog športskog kluba Zrinski, Blaž Trišković govorio o očekivanjima pred susret s Mladosti. Svjestan je kako ima sjajnu momčad i želi 3 boda odnijeti s teško gostovanje. Unatoč lošoj igri protiv Goška, Zrinski se nada novim bodovima u dvoboju s Mladosti. Dosadašnji susreti daju im nadu za to. Zrinski u 5 susreta ima isto toliko pobjeda uz gol razliku 12-1. Mladost je do sada jedina neporažena ekipa na svom terenu, ali Baka misli da je vrijeme da se to promijeni. Nisu neranjivi, ali mislim da mi uz kvalitet koji posjedujemo trebamo dodati ono što nam je manjkalo protiv Goška, a to je volja i želja i htjenje za pobjedom, da se svaki igrač potroši maksimalno, da daje svoj doprinos za ekipu, a nikako individualni, tako da smo svjesni činjenice da su zaista tvrdi kad igraju u kući, ali svakoj tradiciji dođe kraj, pa tako može se desiti da ovaj put iz Kaknja se vratimo zaista sa 3 boda. Zbog 3 žuta kartona Harisa Hanžića sastav Plemića će se promijeniti. Brzonog i Jović krenut će od prve minute. Sa Jovićem u špici Todor se vraća na lijevi bok i Filipović desno. Tako da ćemo sada probati s lakšim igračima, gotovo prema naprijed, da ostvarimo ono što smo zamislili. A to je da igramo prema naprijed nakon oduzete lopte, što jednostavnije, brže i na taj način pokušamo ugroziti protiv. Slišković je svojim igračima istaknuo važnost ove utakmice. Moraju držati priključak za Željezničarom koji u srijedu dolazi na Bijeli Brijeg. Susret Mladost Zrinski igra se sutra u 14:30 u Doboju kod Kaknja. Derbi Začelja igra se u Gabeli gdje gošt dočekuje Čelik. Bivši trener Goška, sadašnji ekipe iz Zenice Slaven Musa, želi do bodova kako bi se njegova momčad približila ostanku u ligi. Nema tu nikakvih emocija, profesionalno ste, radite, igrate, a Goška je tu igrao dobro u Mostaru, međutim oni su bili bez imperativa. Ako naprave nešto, naprave, Zrinski je vjerojatno malo podcijenio i rezultat je takav kakav jest. Na kraju samo piše 3 boda za Zrinski, njima ostaje žal. Međutim, mi imamo 3 utakmice s njima do kraja prvenstva, ovu sad jednu u Gabeli, još 2 u Ligi za opstanak, tako da tu gledamo svoju šansu. Ja smatram da mi nismo nimalo loši od njih, bez obzira što smo praktički doveli novih 11-12 igrača i definitivno da ćemo mi u duelu s njima, u duelu s Vitezom, sa Slobodom tražiti svoju šansu za opstanak u ligi. Ja sam uvjeren da ćemo mi to ostvariti. Rukometna Premier liga nam se vratila nakon duže pauze. Pogledajmo prvo što nas to očekuje kod muškaraca. Igraju se susreti 14. kola. 2 hercegovačke ekipe idu u goste ovom kolu. Izviđač je u goste Bosni Centrotrans, a Zrinski će u Goražde. Dervente na svom parketu dočekuje Maglaj, a jesenski prvak Vogošća će u Sarajevo gdje ih očekuje posljednje plasirana Bosna. Još igraju Sloga Slavija i Konjuh Kakanj. Slobodna ekipa Borca. Podsjetimo se i na stanje na ljestvici. Jesenski prvak je Vogošća, u stopu ih prati ekipa iz Ljubuškog i treće plasirani Borac. Što se tiče borbe za ostanak, Slavija skupila 10 bodova, pretposljednja ekipa Kaknja ima 7, a Bosna je skupila samo 4 boda.
I rukometašice će na parkete. Sigurno vrijedi izdvojiti hercegovački okršaj između Gruda i Zviđača. On je na rasporedu sutra od 19 sati. Toliko za večeras. Od mene Elije pozdrav. I bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku. Hvala vam na pozornosti i doviđenja, poštovani gledatelji.